Ja sam Katarina Banić, Miss Hrvatska 2010. godine. Danas ćete provesti jedan dan sa mnom. Danas sam došla kako bi isprobala haljine za nadolazeći svjetski izbor. Nadam se da će mi dobro pristajati. Posljednjih dana mogli smo pročitati, posebno u dnevnom tisku, kako imaš problema sa manjkom odjeće. No, po ovom viđenu, meni se čini da to i nije baš tako. Vidite na meni, ima li nema. Pa evo, došla sam baš ovdje isto izabrati ove haljine za svjetski izbor koji ću nositi, tako da nije baš da nema odjeće. Zbog čega uopće došlo do te buke oko odjeće? Pa ne znam uopće kome je palo na pamet da napiše tako nešto kako nema odjeće, jer imam sve sponzora koji mi daju odjeću i imam odjeće dovoljno za svjetski izbor. Haljina s kojom ćeš predstavljati Hrvatsku na svjetskom izboru zvati će se Jadranski otoci. No po čemu je ona posebna? Ona je u nijansama Jadranskog mora, u njoj je utrošeno više od 60 metara svile. I eto, imat ćete priliku vidjeti na svjetskom izboru u Kini. Svake godine na svjetskom izboru ljepote pita se što bi učinila ukoliko bi osvojila titulu Miss svijeta. Pa šta bi ti učinila? Pa ja bi na svake subote bude u trgovinama popust 50%. Ono što je svakako zanimljivo je činjenica da ćeš se ti ove godine predstaviti sa crtanjem. Pa je, završila sam umjetničku školu i onda sam odlučila na talent show crtati. Ne znam točno koji će biti motivi, jer zapravo ne znam kako to sve ide tamo. Kad... Ali vidim da voliš abstraktno slikarstvo. Obožavam. Vjerujem da će se ovom dijelu posebno obradovati muški dio gledateljstva, jer vrijeme je da naša misica proba donje rublje. Ovog ljeta mogli smo vidjeti tvoje fotografije sa plaže gdje si otkrila onako malo viša kilograma. No čini se kako tebi to uopće ne smeta. Pa nije da me ne smeta, nego ne znam, nisam osoba koja se opterećiva tako s tim nekim stvarima. Mislim, ja sam zadovoljna, nekad imam više, nekad manje, sve zavisi. Što jedeš, čime se hraniš? Šta god volim, nema ništa određeno. Odojak sa, recimo, malim krumpirom? A nisam baš tako za te neke. Ma ono što god volim. Tijekom izbora za Miss Hrvatske 2010. povezivalo te se s aktualnom misterom Hrvatske Radovanom. No, da li je ikada bilo nešto među vama? Ne, nije to nikada ništa bilo. Već gotovo godinu dana si u sretnoj vezi sa nogometašom Emirom Spahićem. No, znači li to da mislite zaista uvijek završe sa nogometašima? Jesam, u vezi sam već 9 mjeseci. Opet se dogodilo da je neka manekenka i nogometaš skupa. Nakon što si jednom prilikom izjavila da ti je zgodan sportski direktor Dinama gospodin Mamić, gradom su krenule špekulacije da vas možda veže i nešto više od prijateljstva. To uopće nije istina te špekulacije, zapravo mi smo jako dobri prijatelji, to je to jedino što nas veže, ništa drugo. A znaš kako svi u početku uvijek kažu, mi smo dobri prijatelji, a na kraju iz tog prijateljstva se izrodi ljubav. Ja iz tog prijateljstva nikad ne dobijem ljubav. Meni je to samo na distanci prijateljstva i to je to.